Unatoč pandemiji koronavirusa na području općine Sveti Ilija i tijekom proteklog razdoblja nastavili su s realizacijom svojih najvećih projekata u povijesti općine. Ulaganja u općinu kroz 36 projekata koliko ih se provodi dosežu iznos od gotovo 114 milijuna kuna. A među brojnim projektima posebice se ističu četiri najvažnija financijska projekta od izuzetne važnosti za ovo područje. Istaknuo je na svečanoj sjednici načelnik općine Marin Bosilj. Tu se radi o aglomeraciji od 26 milijuna kuna, znači koja je osim kanalizacijske mreže odrađeno je asfaltiranje svih cesta unutar četiri naselja na području općine. Zatim tu je povijesni projekat izgradnje osnovne škole u Svetom Ili, znači gdje očekujemo završetak radova u toku iduće godine. Znači vrijednost projekta 55 milijuna i još plus 7 milijuna je procijenjena vrijednost opremanja. Također radimo i na trećem projektu, a to je Dječji vrtić u Beletincu, gdje je očekujemo jemo da bi u jesen, znači u devetom mjesecu, trebali započeti sa primanjem djece i sa radom. I tu je naš dugogodišnji projekat Katastarska izmjera kojeg smo započeli još 2013. godine i došli smo praktički do samog završetka, tako da očekujemo da bi u narednih godinu dana trebali završiti i sa tim projektom. Radi se o najvećim i najznačajnijim projektima u povijesti općine Svetilija, dodaje načelnik. Bojim se reći da će možda to i obilježiti još dugi niz godina koje su pred nama, jer teško da će se poklopiti neke stvari koje su se poklopile u, u prethodnih nekoliko godina i da će teško biti dostići tako velike projekte koji, znači vidite, sami premašuju više od 100 miliona kuna, što je za našu općinu 3,5 tisuće stanovnika i svega nekakve 6,5 miliona kuna izvornog proračuna stvarno vrhunsko dostignuće. Općina Sveti Ilija podršku i pomoć u realizaciji svojih projekata ima s područja županijske, ali i državne razine. Čulo se na sjednici. Ovdje se ove godine odvija sigurno jedan generacijski projekat jer škole se ne rade svake godine, pa niti svake desete, pa niti svake stote, nego sigurno jedna, jedna poveznica više generacija. Toliki milijuni koliko se ulažu u osnovnu školu s državnog nivoa naravno da Županija, Varaždinska sa svojih 8,5 miliona, pa onda i općina sa svojim dijelom tu sufinanciraju. Što se tiče svih ostalih projekata koje, koje se tiču školstva i zdravstva, koje se tiču komunalne infrastrukture, Županija je tu uvijek uz općinu e, sveti Ilija i Županija a i država, sad znate da imamo i novog saborskog zastupnika zove ove e, općine, će sigurno biti stabilan partner, ali i istinski prijatelj ove općine u buduće. Naravno da će meni to biti prioritet kao sad saborskoj zastupnici da pomognem u realizaciju još veći i boljih projekata, ali ne samo za općinu Sveti Ilija nego i za cijelu našu županiju. Iako nas ima iz naše županije šest saborskih zastupnika i mislim da ako da svaki svoj doprinos bez obzira na političku opciju da će županija i dalje biti vodeća i najbolja županija u Hrvatskoj. Mislim da je stvarno, zahvaljujući i premijeru i vladi, a i resornom ministarstvu, da smo nam omogućili da se ti projekti evo ostvare i da stvarno omogućimo da naša djeca imaju stvarno dobro obrazovanje od prečkolskog pa dalje do školskoga i naravno da zadržimo naše mlade obitelji, naše mlade da ne idu van raditi, da ipak mogu raditi tu u svojoj zemlji i u svojoj općini. Uz istaknuta četiri najveća projekta na području općine nastavljaju s provođenjem i niza manjih projekata. Došli smo do toga da one projekte koji su inače nam bili važni i bitni i koje smo često puta isticali, ali sada padaju u drugi plan upravo zbog ova četiri ogromna projekta. Mi ih nastavljamo raditi i na komunalnoj infrastrukturi i na društvenoj infrastrukturi i pripremamo projekte za buduće razdoblje. Tu prije svega mislim na projekt brzog interneta za područje cijele općine, moderniziranje dva sportska objekta, znači nogometnog kluba Benje i nogometnog kluba Obreš i izgradnja društvenih domova u Tomaševcu i Križancu. U sklopu svečane sjednice uručene su i zahvalnice za doprinos u djelokrugu svog rada, za iznimni doprinos unapređenju vinogradarstva, vočarstva, tradicijske i kulturne baštine i jačanje ugleda općine u zemlji, udruzi vinogradara i voćara Grozdeg, te za iznimni doprinos unapređenju amaterskog sporta, zaštiti okoliša i prirode i jačanja ugleda općine u zemlji, športsko-ribolovnom klubu Keder Beletinec. Nagradu za unapređenje gospodarstva i jačanje ugleda općine u zemlji i svijetu primio je poduzetnik Tomislav Cikač.